Lijepi pozdrav iz Slagalice i dobrodošli u novi tjedni savjet. Danas nešto o organizaciji stvari, odnosno ormara ladica, prvenstveno o raščišćavanju i o problemu na koji nailazi velik broj ljudi već prilikom koraka sortiranja, dakle na samom početku. Ukoliko u bilo kojem trenutku dođete pred takav zid koji vas potpuno blokira, odnosno onemogućava da se s nekim stvarima rastanete, a tih stvari zapravo primjećujete da ima priličan broj, možda je stvar u tome da imate nešto što se zove iskrivljena percepcija vrijednosti, stvari koje želite silom zadržati. Tri su elementa te iskrivljene percepcije, što znači vašeg krivog poimanja vrijednosti, objektivne vrijednosti nekog predmeta, a to su upotrebna, dakle kada zaista ta stvar još uvijek je upotrebljiva, nije oštećena, potrgana i tako dalje, pa mislite da samim time što ona još radi, funkcionira, ima svoju namjenu, mora ostati u vašem ormaru, pa makar još 20 godina. Druga je novčana, dakle nešto ste nekad platili prilično puno, žao vam je toga se riješiti, međutim zaboravljate da možete to dati nekom ili prodati, pogotovo ako ima zaista neku veću upotrebnu vrijednost, veću novčanu vrijednost i na taj način zaraditi. I druga, naravno, ona najteža komponenta je emocionalna, dakle kada samo zato što je to ostalo za nekim tko vam je draga, koga više nema, ili zato što vam je to neko nekad poklonio, mislite da ta emocionalna komponenta daje veću vrijednost toj stvari nego što ona objektivno ima i vi se sa njom ne možete rastati. U slučaju ta tri elementa, dakle imate situaciju u kojoj doista ne možete raščistiti svoje ormare tek tako, bez stručne pomoći i podrške, temeljni korak od kojeg moramo krenuti je razgovor sam sa sobom, doista razgovor iskren, kako se suočiti i kako realno ocijeniti objektivnu vrijednost nekog predmeta. Kako to možete napraviti? Kojim pitanjima možete lako doći do odgovora i kako jednostavno pomoći sebi, ali i drugima dajući te stvari dalje u korisnu upotrebu, pročitajte na mom blogu, link je ispod videa i počnite stvari puno jednostavnije doživljavati nego što mislite da realno možete. Hvala vam što pratite savjete, pretplatite se na kanal ako želite ne propustiti niti jedan tjedni savjet i vidimo se sljedeći tjedan. Lijepi pozdrav iz Slagalice.